Poštovani gledatelji, dobar vam dan u vijestima. Prema posljednjim podacima Državnog zavoda za statistiku, bruto domaći proizvod Hrvatske u 2019. godini je povećan za 2,9%. Rast koji je u tom periodu ostvarila Hrvatska potvrđuju podaci, gotovo je dva puta brži od prosječnog rasta na razini Europske unije. Prema podacima Europske komisije, Hrvatska se, kada se u obzir uzme ostvareni rast, našla na 10. mjestu među članicama Europske unije, a najveći utjecaj na pozitivan trend imala je osobna potrošnja te rast neto plaća. Dakle, to je ono oko 3% s čime možemo biti zadovoljni, to je u skladu i sa našim projekcijama, sa svim onim što nazivamo zdravim gospodarskim rastom i zdravim gospodarskim temeljima. Naša je vlada dokazala da ima odgovornu fiskalnu politiku, dakle, trošimo onoliko koliko zarađujemo, razdužujemo državu, dakle, ne zadužujemo našu djecu, nove generacije, nego obrnuto. Nedostatak liječnika i dalje muči hrvatsko zdravstvo. Posebno se to odnosi na primarnu zdravstvenu zaštitu u kojoj nedostaje više od 200 timova, jer čak 130 ambulanti i dalje nemaju liječnika. Što se tiče sekundarne razine, odnosno liječnika u poliklinikama te općim i specijalnim bolnicama, stanje je nešto bolje. I Slavonsko-brodska bolnica ima djelomičan odljev liječničkog kadra, no ipak generalno zadovoljavajuće stanje. U ovom trenutku u bolnici radi 250 liječnika i to je ujedno rekordan broj zaposlenih. Još jedna dobra vijest je što je veliki dio njih specijalizanata, trenutno ih je 68. Ono što nas veseli je da dolaze specijalizanti koji prepoznaju Brodsku bolnicu kao mjesto na kojem se može naučiti i stručno napredovati i znanstveno napredovati. I imamo dakle mlade kolege koji su došli ciljano u Brodsku bolnicu tražeći specijalizaciju zbog toga što mogu naučiti dobro kardiologiju ili kirurgiju ili sad da ne nabrajam sve kolege. Brodsko-posavska županija turistima i posjetiteljima iz godine u godinu nudi sve više sadržaja. U prvom redu to su tradicijske manifestacije te obiteljska poljoprivredna gospodarstva koja se sve više okreću ruralnom turizmu. Upravo poznato slavonska gostoljubivost te gastronomska i enološka ponuda mamac su i organiziranim grupama iz drugih dijelova Hrvatske. Tako je jučer turističko-obiteljsko gospodarstvo Kereković u Živikama posjetila grupa turista iz Varaždinske županije. Njima je pripremljen poseban prikaz tradicionalnog slavonskog kolinja. Sve su pratili domaći proizvodi obitelji Kereković te neizostavni tamburaši. Interes agencije postoji unazad dužeg vremena i zanimalo ih je upravo doživjeti Slavoniju. A znate šta je Slavonija? Naš ključni turistički proizvod je gostoljubivost, gastronomija, mjesta gdje se fino jede i pije, odakle svi odu zadovoljni. U 99% slučajeva je poželio doći opet, ja vjerujem da će to biti sa ovom grupom. U okviru projekta Okusi hrvatske tradicije i u okviru projekta je Okusi graničarskog Posavlja. Dakle, u suradnji s turističkom zajednicom za Brodsko-posavske županije razvijamo turističke dolaske, paket aranžmane i sadržaje za boravak gostiju na području županije koji su vezani uz gastronomiju. I eto, tako je došao i ovaj naš posjet OPG-u Kereković, s obzirom da je ovaj OPG jedan od sljedećih koji bi trebao dobiti standard Okusi hrvatske tradicije, Okusi graničarskog Posavlja. Ovaj vikend nastavljeno je prvenstvo u trećoj hrvatskoj nogometnoj ligi Istok. Derbi ovog 16. kola igrao se u Županji u kojoj domaći Graničar koji se na ljestvici nalazi na 4. mjestu ugostio vodeću Marsoniju. Bio je to uistinu pravi derbi i nogometna ljepotica u kojoj su gledatelji vidjeli čak 7 golova i pobjedu Marsonije sa 4-3 u jednoj fair i korektnoj utakmici uz dobro suđenje Matasovića iz Đakova. U cjelini Brođani su bili bolji te su stalno imali vodstvo od 1-0, 2-1 i 3-2 koje je domaćin stizao, ali nije došao do preokreta. Jako dobra ekipa, to smo znali od početka kad su igrali kod nas. Vidjeli smo da ima tih 11
pojedinaca koji startaju, da su jako dobri, pametno igraju, ali kao što sam rekao prije, ne znam, 6-7 kola kad smo igrali doma, ja sam rekao da svaka ekipa koja se bude s nama nadigravala da neće dobro proći. Evo tako i danas bilo, zabili smo 4 gola u gostima, mislim da je to puno. A na drugu stranu, iskreno, kad sam išao ovdje igrati, ja sam rekao da imamo jako dobru ekipu, čak bolju nego prošlu polusezonu i uopće se nisam bojao i to smo i pokazali. Do kraja dana očekuje nas promjenjivo vrijeme, učešća sunčana razdoblja. Biće razmjerno vjetrovito, iznad prosječno toplo, s najvišom temperaturom zraka između 13 i 18 Celzijevi stupnjeva. Toliko o ovom pregledu vijesti. Hvala vam za pozornost. Želimo vam ugodan nastavak dana.